Novi dan uživo je u Šibeniku gdje pratimo međunarodnu konferenciju o ribarstvu koja će okupiti brojne domaće i evropske donositelje odluka, stručnjake, predstavnike ribara. U 3 panela konferencije raspravljat će se o 3 različitim ribarskim sektorima, odnosno kočarima i plivaričarima, malim gospodarskim ribolovnim alatima i ribolovu za osobne potrebe. O ribarstvu, ali i o aktualnim političkim temama uživo iz Šibenika razgovaramo sa zastupnicom u Europskom parlamentu Ružom Tomašić. Dobar vam dan. Dobar dan, pozdrav vama i svim gledateljima. I u Europskom parlamentu puno ste aktivni po pitanju ribarstva. Organizirali ste ovu konferenciju, okupili ljude iz miljea ribarstva. Do kakvih zaključaka se nadate da ćete doći? Pa ja se najviše nadam da ću pomiriti naše ribare, da će ti ribari shvatiti da oni moraju zajedno raditi, zajedno se dogovarati ako žele i dalje loviti, izlovljavati ribu, ali isto tako nešto vraćati moru. Dakle, želim da naši ribari budu skupa, da se na neki način ujedine i da oni idu prema ministarstvu tražiti svoja prava, a ne da ministarstvo njima kaže što će raditi. Svakako bi im to trebao biti poticaj na više aktivnosti. Na konferenciji će posebno biti riječi o dodjeli godišnje kvote za izlov igluna kojom domaći ribari nisu zadovoljni. Sad, Hrvatska bi, ako se ne varam, trebala dobiti samo 20 do 30 tona, Italija više od 4000 tona kvote. Kako to i može li se tu išta učiniti? Pa ja mislim da se može učiniti jer ja sam već razgovarala sa komisijom, rekla sam im da to nije fair, kako ste već spomenuli 20 do 30 tona prema 4000 tona, ali oni idu prema povijesnom izlovu. Nažalost, naši ribari su zapisivali da su toliko ulovili, iako ja mislim da su lovili malo više, a Talijani su lovili manje, a pisali da su lovili više. Ali nije važno što je tko pisao, treba se ići fair. Ja sam već komisiji rekla da Hrvati jedino love u Jadranskom moru, a da Italija ima i druge izvore gdje love, tako da doista treba biti fair. Isto tako po brodu Hrvatska dobiva, ja mislim, 500 udica po parangalu po brodu, a ove druge države članice negdje oko 2500 udica po parangalu, tako da doista nije fair. I ja mislim, pošto je ovo internacionalni panel i rasprava, da će nam i kolege iz Irske, kolege iz Danske i Škotske reći koje su prakse tamo, kako su, pogotovo kolega iz Škotske, kako je on ujedinio škotske ribare i vidjeli smo sad ribarstvo tamo cvijeta. U Europskom parlamentu predložili ste uvođenje definicije tradicionalnog ribolova te ribarske flote. Zašto je to osobito važno za naše ribare? Znamo da Jadran ima svoje specifičnosti pa i tradicijske koje bi valjalo zadržati, iako možda nisu dio europske prakse. Pa upravo to. Mi smo jedna specifična zemlja, mi imamo preko 1000 i ne znam koliko, 200-300 otoka, imamo razvedeno priobalje, ljudi su tradicionalno stoljećima lovili ribu na način kako su lovili. To je dobro i za naš turizam pogotovo. Ne vidim razlog zašto bi mi od toga odustali, ali trebamo dokazati Europskoj uniji, Europskoj komisiji da na taj način mi ne izlovljavamo toliku ribu iz mora, da je to više tradicija. Jednostavno imate stare ljude koji ako ne izađe na more, on jednostavno nije živ taj dan. Tako da puno toga ima što treba reći Europskoj komisiji, dokazati im, pokazati im što se do sada nije napravilo. I ja doista nastojim raditi sa komisijom, surađivati sa vijećem, ali trebam itekakvu pomoć našeg ministarstva koje se nadam da će se očitovati i da će mi izaći u susret, da će zapravo surađivati sa mnom jer ne mogu ja govoriti jedno, a oni drugo. A do sada, od kako sam u Europskom parlamentu, nije bilo nekakve velike suradnje. Možda i ovaj razgovor ide u tom smjeru da potaknemo one koje bi trebalo potaći, dakle na aktivnost. Mi imamo primjere i u nekim drugim područjima. Evo primjerice, aktualno je pitanje plina. Dakle, imamo primjer da se zemlje članice mogu zaštititi svoje interese i ne moraju slijepo prihvatiti sve što nalaže Europska komisija. I sad kada je riječ o ribarstvu, važan nam je, osobito nama je važan taj fond male plave ribe, srdela inčun, koja je nama iznimno važan resurs. Tu nemamo kvotu za malu plavu ribu, to je resorni ministar najavio da neće biti ove godine, ne znamo što će biti dalje. Je li to primjer, recimo, nečega u ribarstvu što je uspješno politički ispregovarano?
Pa ja mislim da nije ni to uspješno politički ispregovarano. Kako su mi rekli iz komisije, da kad smo mi pregovarali, kad smo predpristupne pregovore vršili sa Europskom unijom, da su neki rekli idemo to što prije dovršiti, potpišite sve što treba, pa jednog dana kad uđemo u Europsku uniju onda ćemo mi to ispravljati. Dakle, mi sad to moramo ispravljati. Ja se evo zalažem i doista se borim i lobiram da dobijem ja to izvješće o maloj plavoj ribi. Ako dobijem izvješće, to će biti super, a vjerujem da hoću jer ja sam jedina zapravo zastupnica iz Hrvatske koja je punopravni član Odbora za ribarstvo. Tako da vjerujem da ću dobiti to izvješće i naravno da ću onda itekako morati surađivati sa našim ministarstvom. Da li tu postoji možda i neki lobi, da tako kažem, ostalih mediteranskih zemalja da Europsku uniju pritisnu, jer znamo da nije isto loviti u malim morima ili recimo primjer Portugala koji imaju otvoren ocean? Zato mi apeliramo na komisiju i mi iz malih država članica tražimo da se to više decentralizira. Dakle, kako ste rekli, što je u Portugalu ili ne znam, u Njemačkoj ili Nizozemskoj nije isto za Hrvatsko Jadransko more koje je poluzatvoreno i koje je dosta plitko more. Tako to bi trebala se dogoditi jedna decentralizacija. Ne može netko u Briselu donositi zakone koji se naši ribari moraju pridržavati, a da zapravo nema pojma ni što se ovdje lovi, ni kako more izgleda, koji su kurenti, kako ljudi žive, od čega, koliko ima ribara. Tako da svi oni koji budu radili te zakone, donašali te zakone, mi bi trebali ih pozvati da dođu u Hrvatsku i da vide, da se uvjere na licu mjesta što se događa. Gospođo Tomašić, nastavit ćemo pratiti konferenciju. Osvrnimo se sada na unutrašnjopolitičke teme. Odnedavno više niste predsjednica Hrvatske konzervativne stranke. Zašto ste se povukla? Pa gledajte, imam sad 59 godina, 2019. ću imati 61. Ja mislim da je doista vrijeme za mirovinu, a pogotovo stoga što u našoj stranci ima jako puno mladi, obrazovani, sposobni ljudi, pa ja mislim da je fair da oni uzmu svoju budućnost u svoje ruke. Ususret lokalnih izbora, kako ocjenjujete situaciju na hrvatskoj političkoj desnici? Bilo je tu unazad nekoliko godina dosta cjepkanja. Evo sad imamo primjer da se Hrvatska konzervativna stranka udružila sa Akcijom za bolju Hrvatsku. Možemo li mi tu očekivati, naslutiti da će biti još udruživanja do proljeća? Pa hoće. Biti će udruživanja do proljeća još par stranaka, a nakon izbora ja mislim da će doći još više, jer znate još uvijek ljudi misle da ako budu dva puta u medijima, da cijelo mjesto, cijeli grad zna tko su i što su. Tako kad završe izbori i kad vide kako su prošli, da će imati još veću želju za ujedinjenjem. Jer na hrvatskoj političkoj sceni nedostaje jedna čvrsta desnica. Jučer je predsjednik Hrasta, htjela bi da to prokomentiramo, Ladislav Ivčić najavio je modernu hrvatsku desnicu koja će iznad svega govoriti istinu. Imao je cijelo malo predavanje o vjerodostojnosti i upozorio je na nedosljednost kod nekih stranaka. Konkretno, evo, HDZ-ov kandidat u Varaždinu ne živi kršćanski, to je isto tako rekao. Smatrate li vi da mi danas u Hrvatskoj imamo primjerice političara i stranaka koji se deklariraju kao demokršćanski, a nemaju zapravo hrabrosti politički se doista boriti za demokršćanske vrijednosti? Pa nemojte samo gledati što političari govore, gledajte kako žive, na koji način i što rade. Dakle, kad bi išli po tome i ocjenjivali kako rade, što rade, kako žive, puno njih ne bi se moglo ni zvati demokršćanima. Oni misle da su sad demokršćani, da je to moderno biti, a da je konzervativac, da je to nešto zaostalo, nešto staromodno. A zapravo konzervativno samo znači tradicija. Dakle, mi držimo do svoje tradicije, prihvaćamo nove stvari koje dođu, ali kad odlučimo tek da su one dobre za našu naciju, za našu državu, a naravno živimo ono što propagiramo. Dakle, treba ljude cijeniti po onome što rade i kako žive, a ne po onome što govore. Mi se sad nalazimo u jedno vrijeme, već dugo je u Hrvatskoj zapravo stalno je poljuljana, da tako kažem, poljuljano to povjerenje u politiku i političare i svako malo izbije neka afera, kao što je ova afera primjerice Dnevnice, koja je nevjerojatna. Pa isto se propituje kako je to uopće moguće da se to dogodilo. Ako govorimo o jednom pristupu desnih stranaka, demokršćanskih, tradicionalnih, koje su to uporišta koje bi one trebali donijeti hrvatskoj politici i biračima?
Pa uporišta su, dakle, bogoljublje, domoljublje, čovjekoljublje. Jer ako vi volite domovinu, vi nećete krasti od te domovine i varati je. Ako volite čovjeka, nećete raditi protiv svojih ljudi. I ako volite Hrvatsku, gledat ćete interese Republike Hrvatske. Dakle, ta tri temelja, bez tih temelja nije konzervativac ili demokršćanin. Da li ste stekli dojam da u hrvatskoj politici se na neki način birači kažnjavaju one koji su ukrali ili se to jednostavno ponekad čak i zaboravi? Mi imamo i na našoj političkoj sceni mnoge, da sad ne imenujemo, koji su se ogriješili o zakon i koji su onako skrenuli s moralne vertikale. Pa nažalost, nakon rata u Hrvatskoj je nastala teška kriza morala i naši birači nažalost imaju jako kratko pamćenje i onda nakon izbora se ponašaju kao da su Marsovci došli birali, a da oni nemaju pojma koga su birali zaokružili. Dakle, ja sam rekla da narod ima vlast kako je zaslužio. Jer opet ponavljam, ne zaokružuju Marsovci, zaokružuju ljudi koji tu žive, koji 4 godine pričaju protiv tih političara, a nakon 4 godine opet zaokruže te iste i naravno u ponedjeljak idemo sa istim pričama. Dakle, birači imaju jednu veliku odgovornost. Ako je netko lagao, varao i 4 godine krao, pa naravno da će nastaviti dalje i na biračima je odgovornost da takve osobe maknu iz politike. Da li je prilika u proljeće na ovim lokalnim izborima da tu dođe na lokalnim razinama do nekih većih promjena? Kako osjećate to bilo trenutačno u Hrvatskoj? Evo, postoje neki pozitivni pomaci. Kreditne agencije nam daju dobre prognoze, primjerice. Pa opet ponavljam, lokalni ljudi koji žive u svojim mjestima, gradovima, općinama, županijama, oni jako dobro znaju tko je dobar, tko radi, a tko laže i maže, tko krade. Dakle, oni trebaju odlučiti. Ima političara koji jako lijepo pričaju, koji bajke pričaju samo takve, ali ljudi dovoljno ih poznaju da jednostavno prestanu vjerovati tim bajkama. Jer prosječan birač zapravo više vremena razmišlja koje će cipele kupiti, nego koga će zaokružiti da ga vodi sljedeće 4 godine. I gospođo Tomašić, evo za kraj jedna, da tako kažem, zanimljivost dogodila se jučer u Palači Dverce. Naime, Antifašistička liga proziva Milana Bandića da zabranjuje zvijezdu petokraku, budući da su imali problema dostaviti tortu 100-godišnjaku svom članu u obliku petokrake. Nisu je mogli unijeti u slavljeničku salu i sad aludiraju da petokraka nije službeno zabranjena, da im je bilo zabranjeno. Čini se evo da u Hrvatskoj imamo svako malo sa raznim simbolima, pa i ovim u obliku torte problema. Evo, što vi mislite o tom cijelom slučaju? Je li petokraka u ovom slučaju bila provokacija? Pa evo, ja petokraku ne volim zato što su moja obitelj i rodbina stradali pod tom petokrakom, ali trebate i znati tko je Milan Bandić i Milan Bandić je vjerojatno procijenio da sad puno više ima birača koji ne vole petokraku nego vole, pa je naravno tako se i ponašao pred izbore. Naravno, sve promatramo u kontekstu predstojećih lokalnih izbora. Gospođo Tomašić, hvala vam na ovom javljanju iz Šibenskog kazališta gdje uskoro počinje velika konferencija o ribarstvu. Hvala vama i još jednom pozdrav vama i svim gledateljima.